U Zavodu zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona navode da esencijalna lista sadrži 169 generičkih naziva lijeka, koji podrazumijevaju skoro 1100 zaštićenih naziva lijekova. Koliko god nastojimo da iskontrolišemo svaku godinu, mi uvijek između 1 milion i 2 miliona imamo rebalansiranih sredstava za lijekove sa esencijalne liste. U Zavodu navode da je cilj osigurati lijekove građanima kontinuirano cijelu godinu. Ako ima helikobakter, neće mu pomoći nikakva dijeta, on mora dobiti lijek. Znači, koliko je god skup test na helikobakter, toliko je on jeftin, jer donosi uštedu u potrošnji lijeka koji liječi helikobakter. Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona je za financiranje lijekova prvobitno planirao oko 36 miliona maraka. Rebalansom financijskog plana taj iznos je veći od 38 miliona maraka.